Protekla je sezona bila među najlošijim dosad, iako je meda na Karlovačkom području ponegdje i upola manje nego lani, njegova cijena neće rasti, kažu u Karlovačkom pčelarskom društvu. Protekla je sezona za pčelare na Karlovačkom području bila u najmanju ruku nepovoljna. Klimatske promjene i nepodudaranje kalendara s vremenskim prilikama osjetile su i pčelice. U ovom je pčelinjaku prinos bio upola manji nego inače. Bagrem meni je koja je glavna paša, bagrem je pozebao, nije, nije davo. Tu mi je glavna paša koja da po 20 km. I onda nekako liva da još deseti, 10 i 10-15 ostane njima na kraju za zimovanje. U pčelarskom društvu razmišljaju i o idućim sezonama. Kako zaštititi pčele, a istodobno proizvesti dovoljno meda. U nacionalni pčelarski program treba će uvrstiti novu mjeru da pčelari imaju stavku, znači jednu poticajnu stavku za prihranu pčela. A, mislim da znači će to za sljedeće, za sljedeće godine koje nam dolaze biti glavna, glavna, glavna ovaj, zadaća. Jedan od najvećih proizvođača meda u Karlovcu je Siniša Stanar. U prosjeku na godinu proizvede od 10 do 15 tona. Ova je godina i njemu bila malo slabija peti mjesec dosta bio kišovit i hladan, tako da Bagram je ove godine podbacio do kraja. Dok ostalo Kesten, Lipa i Livada ova godine je relativno na nejakim područjima bila i, ajmo reći, i odlična. No, bili pčelari, amateri ili profesionalci, jedno im je zajedničko. Ljubav prema onome što rade. Oni dobro znaju kolika je vrijednost pčela, ne samo za proizvodnju meda i zaradu na njemu. Pčelama ovisi ekosustav. Tako da mi pčelari bez obzira mi svi gledaju pčelare kao prinosi me da on to nešto zaradi u biti najveću dobit za čovječanstvo od pčela je oprašivačka djelatnost. Na karlovačkom području trenutačno se pčelarstvom bavi dvijestotinjak osoba. Svake godine netko odustane, ali pojave se i novi. Pred pčelarima je očito i dalje izazovno vrijeme jer klimatske se promjene neupitno događaju.